давам и дума. Тя ще говори на сръбски, но всичко може след това да... дискусия може да се направи на различни славянски езици. Имаш дума, Милена. Hvala Marko, evo da vas sve pozdravim, da vam se zahvalim što ste se odazvali u velikom broju da poslušate što imam reći o ovoj temi. Naime, carski skriptorijumi među bugarskim proučavaocima već decenijama izazivaju veliko interesovanje i pažnju. I negde u poslednjih godina istraživanja Anatolija Turilova, zatim i Nine Gagove, dale su i neku onako jasniju sliku o tome šta je carski skriptorijum. Pa za početak pre svega treba reći šta podrazumeva se pod tim carskim. Carski znači podrazumeva knjige koje su pisane za cara ili za članove carske porodice u prvom redu. Zatim podrazumeva da su napisane na tačno određenom mestu ili su zapravo pisane na različitim lokacijama, ali su objedinjene jednim duhovnim prostorom, pa se zato i tako mogu imenovati kao carski skriptorijum. U tom smislu, knjige cara Ivana i Jovana Aleksandra nam daju potvrdu da su se carski skriptorijumi nalazili na širokom području, južnoslovenskom širokom području, podrazumevajući pritom i Svetu Goru i Bugarsku. To su pre svega knjige pisane između 1337. i 1360. godine i obično se u literaturi navode skriptorski centri kao što su Trnovo, Parorija i Kalifarevski manastir. Ja ću sada proći kroz knjige koje su pisane za cara Jovana. Njih je, koliko ja znam, do sada identifikovano 5, odnosno uslovno 6. Među njima su pre svega najstariji tumačenje Psaltira iz 1337. godine. Zatim Manasijeva hronika koja je pisana upravo na sredini 14. veka, 1343. do 1345. Potom Lavrentijev zbornik iz 1348. godine. Londonsko četvoro evanđelje, Tomićev psaltir se najčešće ovoj grupi pridružuje i tome naravno treba dodati i Pop Filipov zbornik koji za sada nemam ilustraciju da pokažem. Što se tiče knjiga cara Stefana Dušana, tu je situacija malo drugačija. Odnosno, ako bismo se oslonili samo na ono što je pisano isključivo za Dušana, tu bi se mogla svrstati samo jedan prepis, jedna poznata knjiga, to je Četvoro evanđelje, njegovog Titovsko Četvoro evanđelje, Hilandarski rukopis broj 15 iz 1348. godine. Ovaj rukopis pripada starijem tipu Četvoro evanđelja, napisan je u Velikoj lavri Svetog Atanasija, srpske redakcije i kao što možemo da vidimo na osnovu ove slike, pisana je lepim ustavnim pismom, ali je skromne umetničke opreme. Naravno, ova skromna umetnička oprema, odnosno ovi skromni ukrasi, pre svega zastavica koja je prilično jednostavna i koja se u ovakvom obliku ponavlja na zaglavlju sva četiri evanđelja, kao i ovi crtežnim potezima izvedeni inicijali ne ukazuju da je to neka carska knjiga. Međutim, draž i lepota, odnosno vrednost ove knjige, leži, nalazi se u jednoj drugoj okolnosti. Pre svega, ovaj rukopis, o tome nas pre svega obaveštava zapis nepoznatog pisara na kraju knjige. On na kraju knjige kaže da je knjiga nastala i prepisana iz izvoda manastirskih i da ako, naravno uz jednu sankciju budućim prepisivačima, da ukoliko žele da se bave, da prepisuju na osnovu ovog prepisa, da ne kvare ovaj prepis, jer je ovaj prepis sačinjen na osnovu novog ponovljenog prepisa sa grčkog, originalno, odnosno grčkog jezika, što nam potvrđuje zapravo da je sam pisar Dušanovog Četvoro evanđelja pripadao onoj grupi pisara, odnosno kodifikatora, odnosno onoj grupi poslanika, skriptora, koji su radili na ispravljanju tekstova na Svetoj Gori sredinom 14. veka. Upravo s obzirom na to da je ova knjiga pisana sa jednim, dakle, saktitorskim nazorom,
sa idejom ktitorstva, odnosno darivanja Dušanovog darivanja ove knjige novoizgrađenom manastiru Svetog arhistratiga Mihajla u Prizrenu. Jasno je da je ovakvom željom da se knjiga koja je tako uslovno rečeno očišćena, odnosno potpuno očišćena, odnosno izašla je upravo iz te nove radionice, da se upravo takva jedna knjiga služi i da ima, da se služi i da ima upotrebu u novom hramu koji se nalazi nadomak carske stolice u Prizrenu. Ono što malo zbunjuje u vezi sa ovim četvorom evanđeljem jeste zapis koji se nalazi na početku knjige. Taj zapis zapravo pokazuje, taj zapis zapravo govori o vrlinama, pardon, o vrlinama Dušanovim i na posljedku ga naziva, u ovom zapisu Dušan se naziva kraljem, a ne carem. Nije baš najjasnije zašto ga naziva kraljem, a ne carem, s obzirom da prema zapisu dalje u nastavku se navodi da je pisana knjiga u vreme gradnje Svetog arhistratiga Mihajla u Prizrenu, a to će reći 1348. godine, kada je Dušan već uveliko bio proglašen za cara. Ono što meni pada na pamet u ovom trenutku kao jedno moguće rešenje jeste da se ova formulacija, da se prvi deo ovog zapisa, dakle zapisa koji se nalazi na početku ove knjige, zapravo preuzet iz jedne od mogućih Dušanovih povelja, i to onih povelja pisanih pre nego što je on postao car, a da je zapravo donji deo ovog zapisa koji govori o tom ktitorskom darivanju Dušanovom zapravo samo dodatak, dakle dodatak da se u to vreme gradi manastir u Prizrenu, odnosno Dušanova zadužbina. Naravno, ovako kada posmatramo, čini nam se da je priča o carskim skriptorijumima u Dušanovo vreme gotova stvar. Međutim, mora se reći da je pisanje za cara u srpskoj rukopisnom nasleđu preimenovano, preoblikovano u pisanje za srpsku aristokratiju, među kojima se pre svega izdvajaju velmože, Dušanove vlastele s jedne strane, a s druge strane visoki crkveni velikodostojnici. I naravno da je u takvom pisanju za velike i za velike crkveno velikodostojnike i Dušanovu vlastelu, odnosno velmože, hilandarski, odnosno svetogorski skriptorijum sredinom 14. veka imao veliki značaj i veliku ulogu. Pre svega, ja bih ukazala na izborno evanđelje Nikole Stanjevića iz sredine 14. veka. Naručilac je, kao što se i u samom nazivu knjige otkriva, jeste Nikola Stanjević, poznati Dušanov velmoža, izuzetno moćan i ugledan u to vreme. Izborno evanđelje jeste puni aprakos i do sada je pre svega u njemu identifikovano četiri pisarskih ruku, odnosno tri pisara na osnovnom tekstu i četvrti pisar zapisa. Atribucija naravno je izvedena je upravo od strane Lucije Cernić. Glavni skriptor ovog teksta, odnosno aprakosa Nikole Stanjevića, jeste monah Teokist, dok su manje delove, tako reći segmente, čak po nekoliko samo redova unutar teksta, pisala preostala druga tri pisara osnovnog teksta. Ono što je zanimljivo u vezi sa ovom knjigom jeste upravo upravo to što je reč o punom aprakosu, s obzirom na to da se takav tip teksta sredinom 14. veka veoma retko javlja, pogotovo na Svetoj Gori, i do sada čini mi se zabeleženo oko 10 rukopisa ukupno u srpskom rukopisnom nasleđu, što naravno je podstaklo mnogi istraživače, u prvom redu Branko Vranješević, koja je poslednja koja je upravo rekla slovo o ovom evanđelju, i ona je zapravo navela na misao da bi se možda moglo razmišljati o nastanku izbornog evanđelja Nikola Stanjevića iz jednog drugačijeg aspekta, odnosno ona je zapravo uvela ideju o tome da je možda evanđelje Nikole Stanjevića nije pisano na Hilandaru, odnosno na Svetoj Gori, već da potiče iz jednog od mogućih velikih skriptorijuma u jugoistočnoj Makedoniji.
Naravno, za sada takve predlozi, takve ideje ostaju u domenu razmišljanja. Možda jedno od načina razmišljanja upravo o skriptorskim centrima u vreme Dušanove carevine jeste upravo istraživanje tekstološko, odnosno ispitivanje razvoja i pojavljivanja određenih sastava u određenom trenutku. Krug rukopisa pisanih za aristokratiju sredine 14. veka, pre svega tu se, dakle, uz zaprakos Nikole Stanjevića pojavljuju četvoro evanđelje patrijarha Save iz polovine takođe 14. veka. Ono što je do sadašnjim istraživanjima pokazano jeste upravo na ovaj umetnički aspekt ovih knjiga, koji pokazuje zapravo na jednu bliskost ovih rukopisa i da je zapravo reč o istoj, ako mogu tako reći, iluminatorskoj školi. Četvoro evanđelje patrijarha Save je inače takođe zahvaljujući atribuciji Lucije Cernić ispisao drugi pisar Aprakosa Nikole Stanjevića, tako da se ta bliskost između ova dva rukopisa može sagledati i na nivou teksta, pisma, a ne samo na nivou iluminacije i minijature. Naravno, u krugu ovih rukopisa patrijarha Save i Nikole Stanjevića pojavljuje se i Tomićev psaltir iz, dakle, bugarskog rukopisnog nasljeđa. Kao što možemo vidjeti, prilično su bliske, jel tako, ove iluminacije, odnosno ovi potezi izvedeni, naročito ove inicijali. To je što se tiče samog hilandarskog skriptorijuma i njegovog rada za srpsku aristokratiju. Što se tiče serskog skriptorijuma, poznato je, dakle, da je osvajanjem Sera u Dušanovo carstvo zapravo dobilo jedan značajan književni centar u ovome gradu i tu je naravno nezaobilazno nastalo četvoro evanđelje mitropolita Jakova koje se čuva u Londonu i pisano je septembra 1354. godine. Ono što je značajno za ovaj rukopis u odnosu uopšte jeste da se često u nauci polemiše o tome da li je zapravo ko je zapravo pisarskoj školi pripadao, odnosno iz kog je skriptorskog centra potekao, te velika struja istraživača zapravo smatra da je na ovom četvoro evanđelju, na njegovom pisanju, zapravo radio neki svetogorski ili hilandarski pisar, odnosno da zapravo da čitavo tekst, odnosno pismo četvoro evanđelja mitropolita Jakova upravo potiče iz svetogorskog skriptorijuma. Da li je hilandarski, na primjer, monah boravio u Seru ili je samo rukopis nastao u prepisan, ispisan, a iluminiran u Seru, ispisan u Hilandaru, iluminiran u Seru, to su sada velike debate u nauci. Međutim, ono na što bih ja skrenula pažnju jeste upravo sama ta iluminacija Kalistova minijatura Jakova Serskog. Ono što sam uočila upoređujući zapis pisara i Kalistovu minijaturu jeste da se, ukoliko pođemo od teze da je tekst unutar minijature unosio Kalist, dakle onaj koji je minijaturu iscrtao, a našta služeći se istom, očigledno istom nijansom crvene boje, ja sam pre svega uočila da na tačno određenim mestima koristi deseteračko i kao i ovaj pisar u zapisu pored, na kraju rukopisa, zatim zanimljivo je vrlo da na isti način imenuju knjigu Četvoro evanđelja, zapis pisar u ovom zapisu uglavnom na kraju i Kalist u svojoj minijaturi, naime oni obojica ili jedna ličnost, ukoliko je jedna ličnost, Četvoro evanđelje nazivaju četvorovesnik. To bi moglo biti jedan od možda pokazatelja da je zapravo Kalist istovremeno i ispisnik, naravno uz određene zadrške, ispisnik, odnosno pisar i glavnog teksta mitropolitovog evanđelja. Ono na što još bih želela da ukažem jeste da, što se tiče ovog rukopisa, jeste da
Svakako se razmišlja upravo o tome da su Ser i Hilandar, odnosno Ser i Sveta Gora, bili u vrlo teškim i uskim vezama i da je zapravo na tim duhovnim, odnosno tim književno-umetničkim pravcima zapravo se razvijela jedna ista nešto mi se pojavlja na ekranu, pardon, jedna ista zapravo tradicija. Lesmansko-kratovski skriptorijum u pogledu razvoja ovih spomenika, u pogledu zapravo pisanja spomenika po narudžbini aristokratije, srpske aristokratije, ima značajnu ulogu. Naime, već sa osvajanjem, Dušanovim osvajanjem tih vizantijskih teritorija u današnjoj Makedoniji, on je zapravo svoje posede podelio velmožama, pri čemu se zapravo i stvorili uslovi, čime su se stvorili uslovi da ti oblasni gospodari postanu ktitori manastira, pa između ostalog Lesnovo tako, zahvaljujući Dušanu, pre svega caru Dušanu, a zatim i Jovanu Oliveru, despotu Jovanu Oliveru, postao snažan književni centar, snažan skriptorski centar. Kada kažemo Lesmansko-kratovski skriptorijum, to je zapravo jedno široko područje u kojem se pisanje odvijalo ne na jednom mestu, nego na više različitih lokacija, u više različitih hramova, više različitih manastira i crkava, ali ih je očigledno objedinjavala jedna ista pisarska tradicija, odnosno jedna ista pisarska škola, ako mogu tako reći. Predstavljali su jednu istu pisarsku školu. U tom smislu, na samom, dakle, u sredinom 14. veka, značajan nam je rukopis Oliverov Minej. Ovaj rukopis je pripadao nekadašnjoj staroj zbirci Narodne biblioteke Srbije pod brojem 62. Naručilac je, kao što se može videti, Jovan Oliver Despot, a pisar čuveni Stanislav, koji je upravo u Lesnovu i okolini ostavio nekoliko spomenika, odnosno ispisao nekoliko spomenika. Ovaj rukopis je pisan reformisanim raškim pravopisom, dakle očišćen je, u njemu nema jusova i to već ukazuje na određene pisarske tendencije, odnosno na određene pisarske osobine ili na određenu zapravo duhovnost i prostor, na određenu zapravo školu, književnu pravopisnu školu koja je počela da uzima maha. Značajan izuzetno rukopis iz ovog skriptorijuma jeste Lesnovski Parenezis. On je zapravo, danas je pohranjen u tri različite zbirke u Narodnoj biblioteci, odnosno Nacionalnoj biblioteci Kirilo i Metodije, zatim jedan manji deo se nalazi u Rusiji i naravno jedan se nalazio list sa zapisom rukopisa, na kraju nalazio se u staroj zbirci Narodne biblioteke. Rukopis je iz 1353. godine, dakle govorimo sve o istim godinama u razmaku od 10 do 15 godina gore dole. Ono što je značajno za ovaj rukopis, dakle pisan je takođe po nalogu visokog crkvenog lica, reč je o arhiepiskopu Arseniju, a ispisao ga je pisar Tahota. Ono što je značajno još za ovaj rukopis jeste da u njemu se na određenim deonicama teksta uočavaju preplitanja jusovskog i bezjusovskog pravopisa, što određene proučavaoce navodi na pomisao ili da je došlo do smene pisara u pisanju ili do smene predloška. Ono što mene navodi na zaključak jeste da ovaj rukopis možda je onako na jedan neobičan način pokazuje zapravo sjedinjenje, jedna vrsta sjedinjenja i kontakta između dve pravopisne škole, jedne koja očigledno dolazi iz srpskih centara, odnosno i sa središta iz srpske sredine i srpske matice, i drugi koji su upravo i ove stare pravopisne škole. U ovom zapisu je ovaj zapis pisara Tahote, kog su neki
jedno vreme poistovećivali sa Stanislavom, međutim utvrđeno je da ipak nije reč o Stanislavu, već verovatno jednom od njegovih saradnika. Ovaj zapis je značajan i dragocen zbog toga što se u njemu istovremeno pominju i car Jovan Aleksandar, odnosno Ivan Aleksandar, ali i car Stefan Dušan. I istovremeno uz Dušana se naravno pominje i veliki jelte despot Jovan Oliver, koji je ktitor ovog rukopisa. Lesnovski Parenezis predstavlja samo, s obzirom na to da je pisan polovinom veka, i reč je zapravo o slovima Jefrema Sirina, odnosno jednom zborniku poučnih slova koji je, tako reći, poučnih slova koji u sredinom stoljeća se masovno prepisuju i spisuju pre svega u Hilandaru, odnosno na Svetoj Gori, ali i u Dečanima, jeste upravo tekovina i pokazatelj onog prodora i stihastičkog pokreta na ovu teritoriju. U jednom trenutku Ilija Velev je izvršio poređenje ovog rukopisa sa zagrebačkim Parenezisom, koji je takođe sa makedonskog govornog područja poreklom, može se naravno po jezičkim odlikama to i uočiti, ali moj predlog je možda jedan od mogućih pravaca istraživanja jeste poređenje ovog rukopisa pre svega sa iznimno bogatom dečanskom zbirkom ovakvih zbornika poučnih slova, odnosno ovog Jefrema, knjige Jefrema Sirina. Pomenula bih sada još jednu knjigu, to je Liturgija Jovana Zlatoustog, zapravo reč je o pergamentnom svitku, odnosno knjizi ispisano u obliku pergamentnog svitka. Njen naručilac je Hrelja Ohmućević, dakle izuzetno poznati vojskovođ još iz vremena Stefana Dečanskog, a koji je nastavio da služi i Stefanu Dušanu sve do otprilike jeseni 1341. godine, kada se odmetnu od cara. I ovo sve govorim upravo zbog toga što je Janis Tarnidis, koji je opisao ovaj rukopis, a ova knjiga se našla među novim sinajskim knjigama, zapravo došao na ideju da je upravo ova knjiga nastala u ono vreme, u vreme odmetništva, upravo odmetništva Hrelje Ohmućevića, s obzirom na to da se u zapisu pisara Hrelja pominje kao Česar, a to je prema Janisu mogao tu titulu dobiti upravo u trenutku kada se ponovo privoleo vizantijskom caru. To je upravo taj neki period između jeseni 1341. i leta 1342. godine, jer ga već leta 1342. godine ponovo zatičemo u prijateljskim i bliskim odnosima sa Stefanom Dušanom. Hrelja Ohmućević je značan i zbog toga što je bio obnovitelj, zapravo ne samo obnovitelj, nego osnivač Rilskog manastira, a u ovo vreme, u vreme ovog odmetništva od cara Dušana, on je boravio u Melniku ili nadomak Melnika, nisam sigurna u potpunosti, istorijski izvori bar tako svedoče. I zanimljivo je zapravo razmišljati o tome gde je ovaj rukopis mogao nastati. Pisar grešni Dijak Dragije je pisao na osnovu ovoga što, na osnovu ove ilustracije koju i vama pokazujem i delim sa vama, vidi se da je pisao čistim raškim pravopisom, odnosno čistom srpskom redakcijom. Međutim, nije potpunosti jasno da li je, gde je tačno nastao rukopis, da li je nastao baš na Sinaju, ali se zna da je pisan za Sina, jer se u samom zapisu o tome i govori. Na osnovu ovih pregleda ovih knjiga koje sam izdvojila samo za ovu priliku, a koje zapravo predstavlja proizvod knjiga, predstavlja zapravo skupinu knjiga koje su pisane za srpsku aristokratiju, da li je to reč o velmužama ili o crkvenim velikodostojnicima, pokazuje zapravo da carski skriptorijum u onom
Oblik u kom, na primjer, je postojao u bugarsko vrijeme Jovana Aleksandra, nije mogao da se tako reći primi, odnosno nije mogao da se konstituiše i u oblastima srpskih zemalja. Razlozi tome su, dakle, umjesto za pisanje za cara, primjenovanju pisanje za aristokratiju, razlozi tome su različiti, mogu biti različiti. Jedna od mogućih tema i jedna od mogućih pravaca razmišljanja jeste upravo u tome da je Bugarska već tokom svoje istorije imala više puta doživjela iskustvo carstva. I druga stvar, što je očigledno Jovan Aleksandar težio tom modelu vizantijskog cara, pa i samoj umetnosti, odnosno u pismenosti. Uvidom u ove knjige koje pripadaju ovim, jel tako, uvidom ove knjige pre svega stičemo jednu sliku da su ovi najveći, najznačajnije knjige najlepše pisane, pisane na pergamentu, dok, na primjer, ove iz oblasti Lesnosko-Kratovskog skriptorijuma su pisane na hartiji. To je još jedan bio znak, mogući znak primujstva, odnosno određenog socijalnog statusa u društvu. Na posljedku sve ove knjige, i to je ono važno pitanje koje Nina Gagova u svom proučavanju carskih skriptorima u Bugarskoj u vrijeme Jovana Aleksandra postavila, to je da koja je njihova namjena. Dakle, one su uglavnom, ove knjige koje sam do sada pokazala, zapravo pre svega namijenjene bogosluženju i namijenjene su određenim hramovima. Dakle, ne toliko ličnostima, sam kult ličnosti, vladarske ličnosti nije toliko bio izgrađen i prema njemu nije izuzetno poštovanje ukazivano ovakvim postupcima, međutim, ovakvim rukopisima. Međutim, ono što bih rekla jeste da se tek nakon Dušanovog carstva, odnosno tek sa dolaskom nove dinastije u Srbiji, sa dolaskom Lazarevića, u Srbiji su se zapravo stvorili uslovi i za razvoj jednog dvorskog skriptorijuma, odnosno dvorske književnosti, oličene pre svega u, naravno, delatnosti i književnosti, književnom delanju despota Stefana Lazarevića. Благодаря за вниманието. Да, аз благодаря много Милена, че е споделила с нас това нещо. Ние, нали, започнахме с Сети Мусакова от познати български кописти. Миналия път с вас я поставихме въпрос на типология на писмото на различни кописти. Днеска стигнахме до самите скриптории, които съединяват от една страна копистите. И мисля, че този преглед, който Милена ни покаже, е интересно, за да имаме представа колко е била богата панорама на скриптори, български и сръбски, в 14 век. Сега отворя дискусия. Всички могат да участват и с въпросима, и с обща дискусия. Нали? Това си е семинар, не е само не е конференция, те че важно е да споделим заедно нашите мнения, идеи и въпроси. Защото най-важно е да си поставим правилните въпроси на нашата работа. Виждам, че никой не смее да каже нищо. Аз не мога да се въздържа, щом става дума за царски ръкописи. Милена, искам нещо да попитам. Знам, че Бранка Вранешевич написа цяла книга за тези красивите, най-представителните ръкописи. И там има много проблеми, ти някой ги каза от тях. И най-интересният проблем е, че в тая група има ръкописи с различни правописи писани. Какъв е нейния коментар? Изобщо каква е есенцията, така да се каже, на тая нейна книга? Защото ние тук я нямаме. Тя е и нова. Аз поне не можах да я видя тая книга. Каква е нейната концепция за тези ръкописи и ти как би я коментирала?
Pa da, Branka zapravo polazi upravo od toga da je nedovoljno zapaženo da je reč o aprakosu. To je ono na što ona najviše skreće pažnju u svojoj knjizi i pokazuje upravo da je to jedna retka skupina knjiga u 14. stoljeću uopšte. I tu otvara celu problematiku o tome kuda su se kretali mogući tokovi i otkuda takva knjiga zapravo uopšte u sredini 14. veka, kada se već to smatralo da je pripada jednoj starijoj tradiciji, pripada jednoj stradici tradiciji i da od nje zapravo dolazi. Naravno, tu je sada mnogo tema, tu je dosta nekih teza postavljeno, problematizovano i otvorena su mnoga razmišljanja, pa čak i o tome, eto, kao što sam i sad navela, da ovaj rukopis možda uopšte ne potiče iz Svete Gore. Добре, не знам дали съм отговорила. А тя поставя ли въпроса за това откъде се появява толкова почти идентична украса на тия ръкописи? Поставя ли въпроса е някакво ателие, дали са някакви илюстратори такива, които се движат от място на място? Защото книжната традиция е едно, украсата е друго, нали? Те може да са писани на различни места, но да са украсявани на едно и също или от едни и същи хора. Да, разумем. Па, заправо она и поставля тезу, прикланя се заправо у едном тренутку и већ постојећи тези, например, Јадранке Проловић, да је могуће да су на Свету Гору долазили грчки уметници, пре свега, например, из Сера или Солуна, и да је заправо такав илуминаторски, таква илуминаторска традиција и такав украс на Светој Гори, а она је показала то и паралелом са одређеним бугарским рукописима, не само на предлушку српских, заправо можда био и производ upravo ovaj, pre svega tih grčkih, odnosno vizantijskih umetnika, a ne nužno južnoslovenskih, jel, odnosno slovenskih koji su živeli i činili monaštvo, odnosno bratiju srpskog Hilandara ili bugarskog zografa, na primjer Pantelimona, ne znam. Ili... Da, specijalno Pantelimon me interesuva dali se diskutira, защото to je, така се каже, връзката между серия тон, много ясна. Да. Пантелеймон, поставя ли се конкретно въпроса? Па ја нисам приметила да се баш за сам Пантелеймон и за групу рукописа одатле постављају, да је постављена нека тема. И да, много е интересно, любопитно да се види като как... Това въобще с правописите е голям проблем, защото има много такива смесени зони, зони, които се застъпват. Ту са сръбски, ту са български. Има стари подложки, които са с друг правопис. Остава нерешен и този въпрос, който ето сега на Мария ме подсети, че Иван Добрев го постави на времето още, че може би и българския правопис през 13 век е изглеждал като рашкия правопис. Да... Много има там неясноти. Да. Е, не е точно така. Той казва, че рашкия правопис всъщност е търновския претевтимиевски правопис. Казва, че преписвачи са владели двата. И безюсовия, и юсовия. Абе, голяма такова е. Не знам. Ето първа... За тия царските, да, трябва да очевидно има разлика там между ръкописи, които са за, правени за подаръци, както са повечето от тия илюстрираните и с хубавите инициали, тия луксозните. Други са правени за индивидуално четене, други, може би, за библиотеки са правени. Тия, които са с най-низко качество и пише за всеки, който иска да ги чете. За всеки дневно употреба. Да. Нали? За което книги са най-важни. Нали? Да се ползват всеки ден за богослужение. Кой да ги употребява? Нали? Това е въпросът. Дали царете са поръчвали книги, които да се употребяват в библиотеки? Значи, да, аз казвам, че освен тези луксиозни ръкописи,
има такива, които се ползват на богослужение, на обикновен живот на манастирите, нали? Които имат нужда от писмения материал. А извън манастирите, дали има някакви светски библиотеки, достъпни за светски лица? И за душа на времена ни е познато. Не. Не. То možda iz vremena despota Stefana Lazarevića možda, ali nisam ni za to sigurna. За деспот Стефан, според мен, е сигурно. Нали? Той Джордже Трифунович е цитирал. Да, добро, да. Че има много книги по манастирите и по библиотеките. Но не знам, на мен Серми е много подозрителен. Значи, той така или иначе е столица на тази югоизточната част на Душановото царство. И според мен е там нищо чудно да е имало и придворни философии, и библиотеки. Нали има такива данни за в тая насока? Ама за сега няма още. Та трябва ръкописи, да. Да се потвърди. Да, и аз исках за себе също да попитам, всъщност Нина вече горе-долу зададе подобен въпрос, защото когато има един ръкопис наличен, можем ли да говорим за скрипториум изобщо? Така да. Че наистина този случай е особен. Заслужава внимание, разбира се, и аз също ще попитам дали има все пак и някакви други по-солидни сведения за някакви такива дейности, книжовни, изобщо културни в по-голям размер в СЕРЕС. Това е хубаво по принцип. Аз отправям въпроса въобще, не само към Милена. Е, има. Значи покрай Исай Серски, там има един преводачески кръг, който е идентифициран с няколко ръкописа, петчестина ръкописа, може би, които са свързани с Исай Серски. Сега дали са правени в Пантелеймон или в Сер? Я мислим да е важно се подсетити увек да е от време о коме говоримо, Света Гора заправо дел държаве кое и припада Серо. Те везе су важне, тако да и ово што Елизавета поставља питање, да ли можемо баш у Серу да говоримо или оно kao u pojedinim slučajima, kad ja mislim govorila Milena o ovom Kratovskom, je li tako? Paranezisu. I uopšte o tom skriptorijumu, je li tako, Lesnost o Kratovskom, dakle, ovdje na teritoriji. Koja, tako da je vrlo moguće da su pisari unajmljivani ili odlazili sa Svete Gore u Ser i obrnut. Mislim da su tu su veze bile veoma žive, očigledno. Da. I u tom smislu, baš kad se o Seru radi, tu su verovatno najjače što se slovenske stvari tiče, upravo su jake te veze sa Svetom Gorom. Direktne. Ja mislim direktne. Eto to. Grupička. Ima li drugi komentari, mnenje? Pa ako mogu da zahvalim Mileni, recimo u ime nas, da kažem iz Beograda, i da kažem da sam ja lično veoma zadovoljna s obzirom da je Milena moj doktorant, tako da mi je ovako specijalno zadovoljstvo danas bilo da ima i naših predstavnika i da kažem da smo stvarno počašćeni njenim predavanjem s jedne strane, a s druge da zahvalim Marku Skarpi koji je nju stvari pozvao u svoj projekat i na neki način uopšte osmislio ovaj naš seminar na kojem se družimo i raspravljamo i imamo uvek vrlo zanimljivih pitanja. Evo, tu Milena nam je kao jedan mlad naučnik predstavila sa svoje strane jedan problem i tu je divno što se nalazi Nina koja je toliko pisala o tome. Ona je zapravo, ja mislim, konkretno među nama najpozvanija, pošto se baš bavile M carskim skriptorijima, s jedne strane M ne samo da se inače bavili despotom Stefanom, nego je ona i jednu dodatnu knjigu opredelila, ali tako, ono već jednom spisku despotovih knjiga koje su postojale, pa je tu dala jedan svoj vrlo značajan doprinos celom ovom proučavanju, tako eto, toliko od mene. Hvala. Aš imam jedin savsem konkretan vprost, Milena.
по отношение на лесновския паренезис за писача с име Тихота. Нали така беше? Да. Да. Значи в българския корпус на бележките на книжовници това е признато не като собствено име, а като обозначение на монах. Да. А вашето мнение какво е по въпроса? Или изобщо, как да кажа, има ли вече официално становище по този въпрос? Име ли е собствено прозвище? Па могуће да је то, да то није било лично име и да се под тим заправо скрио, вешто скрио. Тако да ја бих пре рекла да је то управо ово монах. Заправо да, да је то била једна његова, то знамо да писари су били склони томе да прикривају своја имена из различитих разлога. Ali eto, bila je jedna od teza i to je Ilija Velev proverio i opovrgao da nije Stanislav u pitanju i da, iako je Stanislav čuveni pisar toga vremena u Lesnovskom skriptorijumu, nije se zapravo u to vreme ni nalazio u Lesnovu, u samom Lesnovu gde je ovaj rukopis nastao zapravo po zapisu. Da, da, благодаря. Hvala. Аз може ли едно питане да отправя към участниците в проект общо? Като гледам така проблематиката на докладите, ще имате ли отделна група, така да се каже, или отделно направление на вашите изследвания в този проект извън манастирските, да кажем към царските? Или така просто това е някаква... Не, значи проектът е за всички кописти от 14 века. И това значи всякъде. Това значи всички. Да. Това е интересно, да. А Милена, занимаваш ли ти тогава с тези, с които сега ни представи, да кажем, с тия кописти, които са на ръкописи, писани за аристокрация, за владетели? Да, и бавим се, истражујем и да, јесте, то је једна од предмета мог истраживања заправо, да пробам да нађем да ли постоји неки систем или не постоји, или да уочим који су и какви су писари радили за, jel te, vladare, a kakvi u monaškim zajednicama, i naročito ovo pitanje pisanja ovih koji su pisali i povelje za vladare i evanđelje, na primjer tu je Milutinov pisar, da, interesantno. Na samkite, da li tezi pisarite v carskata kancelarija, tako da se kaže, da li ste prepisvali i rakopisi. Ima takav slučaj pri Despot Stefan, nali? Там има един радио, който е писал и такива. И само да знаеш, че в НБКМ има още един ръкопис на Стефан Душан. Mm-hmm. Аз се кана да пиша за него от преди 20-30 години. Добре. Те да написвам, но трябва да ти го кажа. Това е от същото средище и по същия начин изглежда като този, като псалтира на Бранко Младенович, който е в, това, в Букуреш. По същия начин. Много интересно. Два ръкописа от Бора, чето имаш. Mm-hmm. Той е 14 век точно. Аз го имам описан в моя корпус на ръкописите. Имаш ли? Ръкописите. Да. Сен Кроп е 720. Там, да. Да. Със същите картинки. Там същите заставки. Подобни, да. Долу близки, разбира се. Но да. Има приписка, което е супер. Има. Има ли други коментари от други колеги? Значи, ако няма, искам да ви да кажа нещо. Ние правихме за сега три семинария, които са били важни за нас, за да си поставим панорамата на нашата работа. Сега малко следващи три семинария, които ще направим следващите месеци, малко минаваме на проблематика на идентификация на почерци. Следващия семинар ще бъде на 15 април,
и ще го води Анатолий Аркадьевич Турилов, на когото ние попитахме да ни сподели как той работи с почерци. Не да ни покаже една или друга или трета, а методика на неговата работа. Те, че всички сте поканени, ако искате, на 15 април и след това още две семинара ще бъдат с други гости, също за проблематика на методика на работа на идентификация на почерци, на писмата. Малко преминаваме към това, защото за нас ще ни е доста важно и да малко нали, обсъждаме заедно как можем да определим не само така един писац или друг, но методика на работа. Така че давам ви среща на 15 април. Искам много да благодаря Милена за работа, която е направила за нас и да наистина беше много интересна. Искам да благодаря всички вие, че участвате на нашия семинар. Хвала. Да, и ние благодарим. Редавно ни извинявайте. Много интересно.